Na sastanku na temu izgradnje regionalnog centra za razvoj stočarstva u Dubravi nazočio je zamjenik župana Damir Tomljenović, načelnik općine Dubrava, ujedno i saborski zastupnik Tomislav Okroša. Damir Pejaković iz Uprave za stručnu podršku u razvoju poljoprivrede Ministarstva poljoprivrede, predsjednik Središnjeg saveza hrvatskih uzgajivača Simentalskog goveda Damir Horvatić, te Darko Tarandek i Nikola Kostiha iz Saveza uzgajivača Simentalskog goveda Zagrebačke županije i grada Zagreba. Na sastanku se razmatra u kojoj je fazi trenutno projekt Regionalnog centra za razvoj stočarstva Dubrava te koje je aktivnosti potrebno dalje poduzeti da bi se doprinjelo njegovoj bržoj i kvalitetnijoj realizaciji. Razmatran je idejni projekt koji su dali izraditi uzgajivači te je ustanovljeno da je za daljnju realizaciju projekta nužno dokupiti zemljište te na taj način proširiti česticu na kojoj se planira graditi regionalni centar. Isto tako zamjenik župana Damir Tomljenović prisutno je izvijestio da je u tijeku natječaj za izradu projektno tehničke dokumentacije za koju je Županija osigurala milijun kuna, na način da je 400 tisuća kuna osigurano od strane Ministarstva poljoprivrede putem natječaja, a 600 tisuća kuna je osigurala Zagrebačka Županija. Tema sastanka bio je i model udruživanja Zagrebačke Županije, općine Dubrava i Saveza uzgajivača Simentalskog goveda Zagrebačke Županije i grada Zagreba, kako bi se projekt mogao prijaviti na fondove Europske unije. Također poslana je poruka svim uzgajivačima da se ujedine i u ovoj fazi jasno izraze svoje želje i potrebe oko izgradnje budućeg regionalnog centra za razvoj stočarstva dubrava a naravno da se očekuje i dalje snažna potpora ministarstva poljoprivrede